ćemo imati svečanu sjednicu opštinskog odbora povodom obilježavanja 16 godina osnivanja Socijalističke partije u Brodu. Posebno smo mislili na toj svečanoj sjednici da akcionari budu mladi, to jest mi. Htjelo reći mi. Između ostalog, ja sam sad ispričao kako će otprilike da izgleda taj dnevni red kad bude tamo ta svečana sjednica. Između ostalog, bit će dvije tačke dnevnog reda. Jedna tačka dnevnog reda će biti dodjela značaka i za centra ćemo imati svečanu sjednicu opštinskog odbora povodom obilježavanja 16 godina osnivanja Socijalističke partije u Brodu. Posebno smo mislili na toj svečanoj sjednici da akcionari budu mladi, to jest mi. Htjelo reći mi. Između ostalog, ja sam sad ispričao kako će otprilike da izgleda taj dnevni red kad bude tamo ta svečana sjednica. Između ostalog, bit će dvije tačke dnevnog reda. Jedna tačka dnevnog reda će biti dodjela značaka i za Evo danas razgovaramo sa predsjednikom Savjeta mladih socijalista Brod, Goranom Vukovićem. Gorane, koji su krajnji ishodi današnjeg sastanka? Pa vidjet ćemo još, naš cilj je znači da se okupimo, da predložimo dnevni red, a uglavnom tiče se znači obilježavanje godišnjice, 16. godišnjice, 16 godina od osnivanja Socijalističke partije. I cilj nam je znači da obavestimo što više članova, znači kompletno sve i da ih što više dođe i da pokažemo čime raspolažemo. Kako je danas stanje u okviru mladih? Pa stanje je vrlo dobro. Na prvu da ti odmah kažem, stanje je dosta dobro. Mislim, niko se ne može partija na području Brodske opštine porediti sa ovakvim aktivom mladih. Znači, trenutno nemamo rivala na tom pitanju. Može li jedan kratak presjek stanja aktiva mladih prije izbora i nakon ovih izbora? Pa sad, stanje je jednom riječju neuporedivo. Bilo bolje, znači u našu korist sad. Znači, imamo daleko više aktivnih članova i samim tim i članova koji nisu toliko aktivni, ali na neki drugi način opet učestvuju u radu. Aktiv mladih je do sada pokazao veliko zainteresovanje za održavanje svog rada. Možemo li u skorije vrijeme očekivati takve aktivnosti? Pa naravno, što se kaže, čim proljeće grane, eto i nas. Naravno, zima nas je malo, što se kaže, zakucala u stanove, u kuće, ali čim dođe ovo ljepše vrijeme, očekujemo i naravno i aktivnosti, i druženja, i nekakve aktivnosti.